Recite, zašto sve više korisnika prelazi na B-net? Pa gledajte, to je kao da ti ja sad u momčad stavim 3 napadača, a moj ti Luka svima daje dobre lopte, kuviš? Prijeđi na B-net i spoji više televizora na jedan priključak za samo 1 kunu mjesečno, sve do 1. svibnja.